Isus je bio jako dobar, drag i mudar. Mnogi su se željeli družiti s njim, slušati njegove priče i postati njegovi učenici. Imao je 12 posebnih učenika koji su se zvali apostoli. Osim njih slijedili su ga i drugi učenici i mnoge žene. Isus ih je učio zlatnom pravilu ili zapovjedi ljubavi. Pokazivao im je kako da brinu za bolesne, siromašne i odbačene. Putovali su zajedno od sela do sela, od mjesta do mjesta i širili radosnu vijest da nas Bog voli i da je On naš dobri otac. Bili ti htio širiti Isusovu radosnu vijest? Bili ti htio postati njegov učenik? To bi sigurno bilo divno. Isusa mi danas ne možemo vidjeti i čuti kao njegovi apostoli. Kako onda danas mi možemo postati njegovi učenici? Tako što ćemo čitati priče o Isusu i učiti iz jedne posebne knjige. Ta se knjiga zove Biblija, to jest Novi Zavjet. U Novom Zavjetu čitamo puno zanimljivih priča o Isusu. Slušajući te priče, i mi možemo postati Isusovi učenici. Kad slijedimo njegove riječi i pomažemo drugima, možemo osjetiti kako naša srca rastu puna sreće i zahvalnosti. Isus zove i tebe i mene da budemo njegovi učenici Isus nas zove da budemo dio njegove obitelji i vodimo dobar život